Ako pogledamo točku izmjena i dopuna, drugih izmjena i dopuna proračuna za ovu godinu, vidjet ćemo da je na stavci za stipendije ukupno smanjeno za 81.000 i nešto kuna, pa me zanima zašto je to tako i ako je to tako, a prošle godine smo postavili isto pitanje, zbog toga što je manji broj prijavljenih tražitelja stipendija, odnosno stipendista, zašto se ne pokuša, a to sam isto već pitao, uvesti sportske stipendije koje ne bi bile socijalna kategorija, nego bila razvojna i kategorija za izvrsnost, jer na području naše županije svi sportski klubovi, odnosno udruge, imaju velike probleme upravo na tom području. Svi mladi ljudi kad ulaze u kategoriju seniora, odlaze nam u Zagreb, nemamo više mogućnosti im pomoći da dolaze barem vikendima tu i odigravaju utakmice i ne možemo napredovati u uzrasnim kategorijama. Govorim u ime, vjerujem, svih sportskih udruga na području naše županije, a sredstava koliko vidimo planiranih upravo za tu svrhu ima. Dakle, sigurno se model može naći, može se pomoći udrugama, može se pomoći tim mladim ljudima koji onda upravo u tim trenucima kad krenu na fakultete završavaju svoje sportske karijere, završavaju aktivno bavljenje sportom. Ne kažem da moraju svi biti profesionalci, ali možemo im pomoći da upravo ako vode taj dualni razvoj svojih vještina budu uspješni u jednome i u drugome. Gledajte, brojka ovisi o prijavama. Ne? Sad ulazi akademska godina pa ćemo vidjeti kako stojimo i onda je taj dio i taj iznos opet vezan uz to. Znate da smo, prošle godine je bilo 145 učenika i studenata, dakle dobivaju po osnovi 300 i 700 kuna. U županiji je bilo 3500 redovnih i 1500 izvanrednih studenata i njih je oko 20% po različitim osnovama dobivalo stipendije. Znate da postoji državne, ono što mi plaćamo svih 12 mjeseci, ono što plaća država u tom većem iznosu, ali oni plaćaju 10 mjeseci i sad ćemo opet vidjeti kako stoje stvari. Rekli ste o sportskom dijelu, slažem se, već je bilo o tome riječi, na upravnom odjelu sa županom ćemo sjesti vidjeti da li tu možemo baš u tu namjenu napraviti, po kojim kriterijima, pa ćemo vas onda obavijestiti o tome.